sukob se usijao. Dalila idean Dejan Dragović u pauzi za reklame nastavili su dogovaraju za drugare sa kojima su u sukobu. Neću da se družim sa ljudima i koristi Oni koriste jedni drugi zato se ližu. Ne more niko da me pita za prodavnicu, ali neka me ne pitaju za hranu, pričala je Dalila. Pa takvi imaju 10 šlihtara koji će im doneti, ali ne zato što ih vole, dodao je Dejan. Zato se družim sa ljudima koji se ne druže sa ljudima iz reality, ubacio se Đedović. Bolje imati jednog iskrenog čovjeka pored sebe nego sto lažnih. Mi smo bili tu za Saleta Luksa da zaustavljamo, a kad je došlo do našeg sukoba zbog njegovih provokacija, e onda smo mi loši, nastavila Dalil.